Evo, hvala svima što ste tu. Ja bih se htjela osvrnuti zapravo na protekli tjedan, odnosno najviše na jučerašnji dan u Saboru i još jednom u ime stranke Centar skrenuti pažnju javnosti na alarmantan trend u hrvatskom političkom životu. Dakle, HDZ, stranka koja trenutno drži vlast, poduzima korake koji bi mogli ugroziti temelje demokracije i slobode govora u našoj zemlji. Hrvatskom, rekla sam i na početku tjedna, Hrvatskom dominira stranačka država, jer HDZ državu smatra svojim legitimnim plijenom. Zato ne kadrovira samo ministre, državne tajnike, nego i predsjednike od lovačkih društava do sportskih saveza. Dakle, jedan takav prikaz stranačke države mogli ste nedavno vidjeti, je li u medijima objavljena jedna analiza od 74 državne institucije, njih 39 vode članovi HDZ-a, ostalih 35 su većinom ili osvjedočeni simpatizeri, podržavatelji HDZ-a. Ali nastavno na to, jučer predložene izmjene kaznenog zakona koje uvode kazneno djelo neovlaštenog otkrivanja sadržaja izvidne i dokazne radnje, odnosno predviđaju kaznu od 3 godine zatvora za curenje informacija u istrazi, predstavljaju ne samo napad na slobodu medija, nego i pravo javnosti da bude informirana o procesima od javnog interesa, posebno onima koji se tiču korupcije visokih dužnosnika. Ovakav zakon je samo još jedna kockica, ili mogu slobodno reći i finale u ovoj HDZ-ovoj stranačkoj državi. Još bi samo falilo, ne znam, da u taj zakon stave da se oduzima imunitet oporbenim zastupnicima i onda su doslovno svi ušutkani. Novinarima se ovim zakonom tako efektivno brani da imaju izvore nikoga osim HDZ-a. Stranka koja je sama bila osuđena za korupciju donosi zakon koji štiti tu stranku i njenog predsjednika i njene čelnike. Dakle, nema nikakve sumnje, jučer sam evo diskutirala i sa ministrom, nema nikakve sumnje da je ovaj zakon, ideja za ovaj zakon se rodila u glavi predsjednika vlade Andreja Plenkovića nakon što su u javnosti iscurile poruke sa njegovim inicijalima, poruke u onoj aferi Gabriele Žalac u kojoj se dopisuje sa Josipom Rimac. Dakle, namjera ovog zakona je sprječavanje objave takvih informacija koje bi mogle kompromitirati političke čelnike. U isto vrijeme HDZ imenuje i državnog odvjetnika, a kako smo vidjeli, izgleda da se traži onaj kandidat koji će pogodovati obitelji predsjednika HDZ-a, zagrebačkog HDZ-a, dakle, šalje članove obitelji u zatvor, iako vjerojatno, odnosno ne šalje ih u zatvor, iako bi vjerojatno sve ostale građane po istom principu poslao u zatvor. Dakle, sve to stvara atmosferu u kojoj su i građani i novinari u strahu od posljedica za razotkrivanje korupcije. U kontekstu demokracije, transparentnosti, sloboda medija su ključni, a ove izmjene dovode te vrijednosti u pitanje. Ovakvim postupanjem HDZ ne samo da štiti svoje interese, interese svog predsjednika, već stvara atmosferu straha i nepovjerenja među građanima. Ljudi se i danas boje aktivno uključiti u politiku zbog toga jer se boje osvete i za svoju obitelj, za svoj posao. Ova stranačka pravna agresija na građane i donošenje zakona koji štiti interes jedne stranke pokazuje zaista da smo na putu, ja bih rekla, ne da samo postanemo, jer već smo na neki način stranačka država, već da se to ono doslovno utemelji kao činjenica. Donošenje ovakvog kaznenog zakona samo je finale, čije se namjere lukavo skrivaju iza dugo očekivanog uvođenja femicida u kazneni zakon. Dakle, u jednom zakonu imate uvođenje kaznenog djela femicida, što svesrdno podržavamo, podržavaju i sve one udruge, građanske inicijative koje su se za to borile desecima godina, ali s druge strane u isto vrijeme, u istom zakonu i ova izmjena koja kažnjava sa 3 godine curenje informacija.
Dakle, evo, pozivamo sve građane, medije, vas, međunarodnu zajednicu da obrate pažnju na ove zabrinjavajuće trendove u Hrvatskoj. Demokracija se temelji na transparentnosti, na slobodi govora, a ovi postupci ukazuju na potencijalno ozbiljno odstupanje od tih temeljnih vrijednosti. Evo, samo toliko, ako imate nekih drugih pitanja, neke druge teme, slobodna sam. Podržavamo svaki prosvjed koji će ukazati na smanjenje ili demokratskih uzusa u državi. Kažem, svakako smo podržali i onaj njihov dopis, dobili smo ga svi, evo, jučer svi zastupnici. I to je ono i što smo govorili u Saboru. Dakle, izričita namjera ovog zakona, kažem, rodila se u glavi Andreja Plenkovića. On, ako se sjećate, prije tih poruka je i govorio, kad su ga pitali o curenju informacija u nekim drugim slučajevima, govorio je ne može se ništa napraviti, živimo u demokraciji. Međutim, kad su iscurile poruke koje se izravno tiču njega i kompromitiraju njega, na jedan put se sjetio uvesti u zakon. Evo, kazao je jučer ministar da se slijede evropske direktive, međutim, evo kako su se to naglo sjetili nakon poruka koje su očito inkriminirale predsjednika vlade. Narušava, evo, kao što sam rekla, narušava slobode medija, slobodu govora, narušava pravo javnosti da sazna informacije, pogotovo u slučajevima korupcije ovih visokih dužnosnika. Što je primjera tog zakona značila u praksi? Kako bi to izgledalo? Pa mnogi su, jučer su neki, čak saborski zastupnici, govorili da je zakon u tom dijelu možda i neprimjenjiv. Čini mi se da je jedan kandidat isto za državnog odvjetnika rekao da je to teško primjenjivo. Međutim, što će se događati upravo kad se i donose možda zakoni koji su podložni raznim tumačenjima, onda imate, je li, pravnu nesigurnost, ali sigurno će se iskoristiti na način, recimo, u onom 307a kaže se, evo, neće se primjenjivati na novinare, ali će se vjerojatno primjenjivati na izvore, je li, koje novinari kažu da su dobili te informacije. Dakle, opet smo u jednom začaranom krugu. Dakle, direktan udar na slobodu govora, na slobodu medija, kao što sam rekla, temelji su demokracije i transparentnosti. S druge strane, kako komentirate jučerašnje izlaganje zastupnice Dalije Orešković i izvolnjene Marijane Puljak? Pa ja bih rekla da takva retorika prije svega pomaže Andreju Plenkoviću, ne bi je podržala, mogu pokazati primjerom. U Splitu smo dva puta pobijedili HDZ na jedan pristojan i uporan način, dakle bez nekakvih ekscesa takvoga tipa. Ovo zapravo ide, evo, na ruku i HDZ-u i Andreju Plenkoviću, koji će se sada uhvatiti toga, a nećemo pričati o zapravo o sadržaju ovog zakona koji ugrožava slobodu govora i slobodu medija. Pa kažem, poruka koja ide na ruku i Andreju Plenkoviću, HDZ-u, i pomaže im da ostaju na vlasti.